centra Beograda, Hrvatskog kulturnog centra, što ste u velikom broju se odazvali po ovoj vrućini i što ste učinili trud da se probijete kroz beogradske ulice koje su već zatvorene jutro zbog Prajda, popodne zbog ova dva koncerta koja su u susjedstvu. Neću vas puno gnjaviti, osim jedan sat i pa ću onda dati gospodinu riječ. Ovu priliku koristim, što mi je obaveza, da se zahvalim svim onima koji su učestvovali što novčano, što sa podrškom verbalnom u ostvarenju ovog divnog projekta nazvanog Dan iz Splita u Beogradu. Idejni tvorac, pošto svi se zahvaljuju meni i svi mene tapšu po ramenu, hvala vam, molim se, ja pravim važna, ali ja moram reći da idejni tvorac ovog cijelog projekta gospodin Aleksandar Alač, potpredsjednik udruge Hrvatski kulturni centar, i molila bih da pozdravim. Dalje, hvala Državnom uredu za Hrvate izvan Republike Hrvatske, na čelu sa gospodinom Zvonkom Milasom koji nam je pružio potporu. Veleposlanstvu Republike Hrvatske u Beogradu, na čelu sa gospodinom Gordanom Bakotom. Zatim gospođi Bebi, posebno hvala gospođi Bebi Popadić, sestri Momčila Popadića, koja je, bez čije pomoći mi stvarno ne bismo mogli ništa uraditi. Hvala Tonki, hvala onim momcima što su nas više zabavljali, rasplakali, i da ne držim više slovo jer kradem dragocjeno vrijeme od ovog bogatstva i ljepote koju ćemo večeras vidjeti. Poseban gost, molila bih jedan veliki aplauz za gospodina Juricu Gašpara koji nam dolazi iz Sarajeva. Krivca što se pred nama nalazi ova božanstvena knjiga, kapitalno izdanje, Legende svjetlosti, koje su posvećena neživim svetionicima i uopće svetionicima, posebno njihovim domaćinima na svetionicima, svetioničarima. Sad mi je pobjegla misao, kad sam pogledala Juricu, pobjegla mi je misao, htjela sam još nešto reći, ali to znači što sam pomislila, ne sam skužajte. Neću vas više zadržavati, dobro nam došla Jurica, da, sjetila sam se. Kad sam pomenula da su ovo Dan iz Splita u Beogradu, ja moram isto tako. Izvolite. Samo izvolite. Da bi mogli mi početi, samo vi sjedite. Kažem, sad sam se sjetila, ono što mi je pobjegla misao, za ove dane Splita u Beogradu ja bi bila jako nezgodna, u stvari, da ne budem lajava. Jurica nije Spličanin, a to je kaj da je, jer je samo 90 km od Splita i Šibenika. Pa onda jedan pozdrav za naše Šibenčane koji će gledati ovaj snimak za Spličane. I hvala svima koji smo ove 3 dana ugostili, koji su nam pokazali da se domovina predstavlja u stvari ljepotom, kao što neko jednom reče, s jedne strane, a s druge strane svima njima koji su gostovali ovdje, Split je svaki dan, a nama koji smo iz Splita ovdje i okoline, Split je kada nam oni dođu. Hvala vam lijepa, molit ću aplauz za gospodina Juricu. Jurice, izvolite. Prije svega hvala vama na pozivu i što ste nas ugostili i došli u ovako velikom broju ovdje. Evo, ja sam ugodno iznenađen kao moj kolega Gordan Smadilo, kojeg moram predstaviti ovdje. Hoće reći nekoliko riječi u uvodnom ovom projektu, bez kojega ničeg od ovog ne bi bilo, jer upravo našim poznanstvom, a kasnije nakon što smo zaključili ovaj projekt da otkrili kumstvom, mi smo zabilježili, zaokružili jednu veliku priču koja do sad nije ispričana. Pa bi ja za početak pustio jedan video koji je dio našeg dokumentacije, jedan kratki trailer, kasnije ćemo malo i duži, onda će nešto kazati Gordan, pa ću vam ja ispričati, a sve ono što želite znati, naravno, na kraju možete pitati sami.
The open sea nurtures life of all kinds. But that which makes life alive and worth living is what follows it by step, blindly. It fills our life with its presence, makes it stronger, and makes us value ourselves, value others. Man became familiar with this balance in nature. Some of them even think they had tamed it. And yet, there are guardians. Guardians of life, light. Evo, ovo je da vas malo zainteresira o čemu se zapravo radi. Dokumentarac koji je u fazi montaže od našeg kolege Igora Bojića iz Zadra, koji je također dio ovoga tima kojeg ne smijemo zaboraviti, kao i našega skipera Vlatka Ignatovskog, koji osim toga što je nas provezao kroz ovo nemirno more, što ste vidjeli tamo, jedan dobar dio toga smo prošli. I ove sve snimke koje vidite, to su naše snimke, ništa nije kupljeno od nekoga sa strane, sve je s Jadrana i sve je snimljeno tijekom naše avanture Svjetionika. Kad je počela ta avantura Svjetionika, to je bio produkt razgovora Gordana i mene i nakon toga i dvoje naših kolega. U nas kažu Dalmaciji puno baba, kilo dite. Tako da srećom nije bilo puno ljudi, nego nas 4 podijelili smo se, svake svoje napravio i ovo je naša bega, ovo je naš rezultat i ja dajem sada Gordanu riječ. Dobro večer, u moje ime. Dakle, ja sam Gordan Smarilo i da na početku demistificiram svoju vezu sa Splitom. Naime, ja sam iz Zagreba, ali ne živim u Zagrebu. 6 mjeseci godišnje živim na Brodu, najčešće između baza na Dubrovnika i Šibenika, okolice Šibenika, a drugih 6 mjeseci živim u prirodi u okolici Samobora. S ponosom ističem da sam šibenski zet, a ono, čuvaj se senjske bure i šibenske cure sam kasnije naučio više puta. 2011. godine preuzimam 4-godišnji mandat kao direktor Nautičke akademije sa sjedištem u Bakru, koja ima svoju bazu brodova i otkud počinju tečajevi za unapređenje nautičkih vještina jedrenja samortera i tražeći u stvari inventivni motiv s kojim bi propagirao i prezentirao na jedan inventivniji način jedrenje i općenito plovidbu, a što nije sadržaj standardnih nekakvih turističkih brošura, dolazi mi u ruku jedan književni časopis koji je izdavao i uređivao u to vrijeme književnik Damir Miloš, u kojem je bio članak o svjetionicima koji je pisao Ljubica Gašpar. U tome prepoznajem jedan vrlo zanimljiv motiv o kojem se malo zna i u stvari pozivam Juricu i vrlo brzo se usklađujemo u nekakvim glavnim fascinacijama koje su bili polazište za ovaj naš projekt. To su sljedeće, rekao bih, glavne možda 3 fascinacije. Prva je
taj nikad neispričani i dovoljno valorizirani doprinos Austro-Ugarske u organizacijskom i graditeljskom smislu u izgradnji te impozantne infrastrukture 50 svjetljenika na Jadranu. Dakle, svi ti svjetlenici su monumentalni objekti koji su, većina od njih je napravljena na teško pristupačnim mjestima. I danas, gledajući sa tehnologijom koja je danas na raspolaganju, moramo se zapitati kako je to bilo moguće napraviti. Tim više što, da bi se realizirao taj graditeljski koncept, Austro-Ugarska je napravila sve ono što je prethodilo tome. Kamenolome, luke, ceste, pruge, brodove, pristaništa, da bi, naravno za neke druge potrebe, ali su bili preduvjeti da se izgrade svjetlenici. Dakle, to je ta prva fascinacija. Druga fascinacija je plovidba, plovni put. Dakle, svjetlenici omeđuju plovni put istočnom obalom Jadranskog mora od kojeg se plovilo od pamtivijeka. Znači, od antičkih vremena, Bizanta, Venecije, Turaka, Mlečana. Dakle, oni predstavljaju simbol plovidbe od pamtivijeka na Jadranu. Treći fascinacija koja je možda najintimnija, posebno obzirom da je Jurica dijete svjetioničara i u djetinjstvu je živio na svjetioniku, je ta intimna priča o životu na svjetioniku. Znači ono što se nama učini da je onako na prvu romantično, u stvari to je posebno u prošlosti kad su smjene bile duge, gdje su svjetionici mnogi od njih napravljeni, da ta zgrada i objekat su samo nešto malo manje nego što je ukupna površina tog hridi ili otoka. Dakle, to je jedan stvari teški isposnički život. Da bi mi realizirali taj projekt, osnovali smo udrugu i na neki način projekt ima dvije svoje faze. Prva je ova istraživačka koju smo nazvali Avantura svjetljenika. Dakle, svi sadržaji koji su nastali, fotografije, tekstovni intervjui, snimke, su nastali tijekom naših plovidbe. Mi smo za plovidbe birali namjerno vrijeme koje nije ljetno, znači zimsko, rano proljetno, kasno jesensko, da bi kroz te naše snimke, a vidjeli ste neke od njih, u stvari dočarali taj izazov dosezanja svjetljenika i na neki način njihove vrijednosti kada ga ugledaš, kada ga otkriješ, kad potvrdiš svoj navigacijski plan i s time u stvari potencijiramo njegovu važnost. A drugi dio smo nazvali projekta Legenda svjetla, gdje u stvari smo se pozabavili produkcijom tih naših sadržaja, gdje jedan od njih je realizirana knjiga Legende svjetla, to je, moram spomenuti, već drugo izdanje knjige, i dokumentarni film. Evo, ova večer je posvećena knjizi, autor je Jurica Gašpar, pa ću u nastavku njega dati riječ. Hvala Gordane, hvala na svemu, pa tako i ovim lijepim riječima. Ja ću biti slobodan, pošto je ovo večer posvećena Splitu, pa malo možda i u dijalektu pričati, da može. Inače, radim kao novinar već dugi niz godina i zadnje što sam napravio kad mi se rodio sin, dao otkaz. I pokrenuo sam portal Morski.hr. Ovo nije reklama, nego činjenica da živim u Zagrebu, a vi svi koji ste podrijetlom s mora znate da morate jednim prstom biti u moru, pa makar evo danas imamo mogućnost preko interneta to raditi. Tako taj moj Morski.hr je prirodan nastavak ove cijele priče koju smo zaokružili sa legendama svjetla i moram reći da smo uboli jednu priču koja do sad nije na internetu postojala. I evo, tako da na taj način i danas more izlaze iz mene i dijalektom ću pričati, pa vam hvala na razumijevanju. Počnemo od samog početka. Jadranska obala prije svega je razvedena obala, a to znači da ima izrazito puno otoka, uvala, hridi, rtova, što je dobro s jedne strane ako gledate da se brod ima negdje zaštititi i skloniti za vrijeme nevremena. Međutim, istodobno, zbog istog tog razloga je jako opasno. U ono vrijeme kad se plovilo se ovdje od antike, ovim područjem posebno od Bliskog istoka prema Veneciji, transportirala se roba na najbrži mogući i najjeftiniji mogući način od uvijeka, to je morem. Plovilo se ovom sigurnijom stranom mora, to je obala gdje se može zaštititi u slučaju nevremena.
Tako da kad bi zapuhalo, onda bi stao za neki otok, usidrio se i pričekao da ne prođe. To nije bilo moguće sa one italijanske strane, ni plitko, nema otoka, dakle opasno je i uvijek se putovalo ovom stranom obale i zato je uvijek ta hrvatska strana obala bila interesantna i osvajačima, pa su se tako rodili i mnogi uskočki diverzanti, ajmo ih to tako nazvati, i oni su znali raditi te piratske napade i gusarske napade i tako dalje, no to se sve dešavalo danju. Plovilo se danju, noću ne. Noću su se palile eventualno vatre na rtovima u slučaju da neki brod kasni, zna se da treba doći ili vidite ga tamo, pa mu zapalite vatru da on ovdje sigurno uđe. Uskoci, neretvanski gusari, omiški gusari i tako dalje, znali su to koristiti, pa bi uz neku dojavu koju bi imali, napravili to kako bi napravili diverziju i onda su imali posebno za vrijeme kraljeva hrvatskih brze brodove, veslačke, s kojima su napravili prepade na brodove, brzo bi ih opljačkali i onda bi nestali. Venecija se posebno bojala tih ljudi i danas recimo u Hrvatskoj se slavi Dan Hrvatske ratne mornarice, upravo je dan kad je jedan takav brod opljačkan, ovima je došlo do glave i rekli su dobro, plaćat ćemo vam sada danak. Plaćali su 100 godina, cijelo jedno stoljeće su plaćali danak da ih niko ne dira. I to se danas slavi kao Dan Hrvatske ratne mornarice. No, kad prođemo taj povijesni dio, onaj davni kad se palile prve vatre, zašto? Noću se nije plovilo, da ponovim još jednom, sve do trenutka kada brodovi nisu postali neovisni od jedara. A to su prvi parni strojevi, to je onda već mogućnost da vi možete i zakasniti malo u luku i ploviti recimo u sundak. Zašto još uvijek ne noću? Zato što je nesigurno. Čim padne mrak, probajte samo zamisliti da izgasimo ovdje sva svjetla. I da vi nemate dojam gdje su zidovi, probajte hodati, udrit ćete negdje glavom. Zamislite sad situaciju kakva je na moru. Nema šanse da ti vidiš tu hrid, čak i kada je mjesečina, nećeš je vidjeti. I dan danas je tako. I onda se pokazala potreba da se počnu graditi svjetionici koji su od antike još građene više zbog nekog prestiža, da se pokaže kako je recimo u Aleksandriji ili ovdje kod nas na Jadranu na Visu ili u Saloni, gradili su se neke svjetionici koji bi pokazali pomorcima kako tamo stoji nekakav moćni grad. To je više bila stvar prestiža nego nekakve praktične naravi. A onda je došla Austro-Ugarska država koja je imala u planu graditi kako svjetionike, tako i pomorske luke, tako i što drugo. Njihovi planovi nisu kao kod ovih vlada, vjerojatno, i ne znam kako je kod nas, ali kod nas je tako da svak misli za sebe više manje sljedeće 4 godine i ako može to još malo produžiti, obogatiti se, super. Njihov plan je bio na razini 100 godina. Da dočaram kako je Austro-Ugarska razmišljala, reći ću vam da je 2016. ili 17. sad ne znam točno, zadnji student iz Hrvatske mogao studirati u Beču besplatno. Zato što je to bilo pravilo za vrijeme Austro-Ugarske koje oni nisu dirali 100 godina. Do 2017. I tako je bilo. Kad su radili planove pošumljavanja, isto je tako bilo. Međutim, kad je pomorstvo u pitanju, Austro-Ugarskoj jako važno bilo da promet roba i usluga bude brz, efikasan i siguran. Da bi do toga došli, morali su graditi cijelu mrežu svjetionika na Jadranu, počevši od onih koji su najbitniji za njihovu najvažniju luku, a to je luka Trst. Tako da su Saudiju prvu napravili 1811. godine, a onda je krenula cijela ta jedna serija u nekoliko nizova, s tim vas gnjaviti neću, to je jedan povijesni dio koji također piše u knjizi. I koliko je to monumentalan jedan projekt, kazao je Gordan na početku da nije to samo sad napraviti ovu zgradu što vi vidite. To je napraviti i ovaj zid, to je napraviti i luku i put do kuće. To je donijeti sve to tu i to je napraviti isto to s druge strane na kopnu, jer vjerojatno nema tamo nekakve luke gdje najkraći put da nosite i transportirate taj materijal. Na mnogim od tih mjesta, posebno na onim hridima malima, gledate ovdje sad slike pa vidite, na tim hridima se moglo raditi samo i isključivo onda kad je lijepo vrijeme. Tako da
je to koštalo, a mi smo malo i sračunali ovisno o tome koja se lokacija radi, plaćalo se u tom u zlatu, u novcu, dukatima i tako dalje. Kad bi se to preračunalo u današnje novce, to bi bilo recimo 10 do 50-60 milijuna eura po objektu. Oni su ih napravili 65, bilo ih u planu 100-tinjak, danas je opstalo njih 48 jer je jedan dio njih bombardirani u 2 svjetska rata, nakon čega zbog protoka vremena i modernizacije nije bilo potrebe da na nekim mjestima budu ljudi, pa se to pokrivalo sa nekih drugih mjesta. Uglavnom, svetioničari su bili nužni na tim objektima, a svetioničari su živjeli sa svojim obiteljima. Dvije stvari su bile obaveza svakog čovjeka koji želi doći raditi tamo. Prva je da završi vojni rok. Zbog više stvari. Prvo, taj objekt je između ostalog služio i za slučaj nekakve obrane, da neko dođe tamo da ne znam, napade svetioničara, da on može se obraniti sebe i obitelj i tako dalje. A druga stvar je da su ove zgrade građene i kao moguće kasarne za slučaj rata, jer su nekad tako i korištene. A druga stvar koja je bila bitna, da je čovjek oženjen. Jer se smatra, a to je i normalno, Bože dragi, da ako nema ženu tamo, a dugo je vremena, nek su 2-3 tamo, malo će se... A ona neće raditi svetionik, ona će se brod nasuditi. Tako da je žena imala status tamo vrlo povlaštena svetionika, u to doba kad se gradile lanterne, ne i kad je moja mama bila sa ocem na lanterni, ali evo, tu neću nešto kasnije kazati, jer je ne zbog oca, nego zbog firme i nekih zakona. U Austro-Ugarskoj iz više izvora smo slušali od naših kolega svetioničara koji danas rade, neki od njih generacijama rade, i otac i djeda, čak jednome i pradjeda i prababa su bili još do Austrije vuku te korijene. Pa nam kažu kako su bili cijenjeni jednako kao učitelj, kao svećenik, kao doktor, cijenili su ih jako. Danas smo se podsjetili kroz razgovor nekih tamo 80. godina i ja kažem da znam da je se čekalo u redu za gorivo, za kavu i tako dalje, za šećer, ponekad, jel nepar se vozilo i to, ali mi kad bi došli na kopno po hranu, nas bi uvijek čekala ta kava i to, jer se smatralo da ipak ti ljudi, bar su odsječeni su svijeta, pa bar im daje onda da ne moraju sad biti kao i drugi u tom režimu. Onda kako su se gradile te lanterne, sve je lakše bilo putovati Jadranom, no još uvijek je bilo puno brodova. Posebno u srednjem Jadranu, oko Kornatskog otočja, gdje je najviše ovih raštrkanih otočića, a kako tamo vodi plovni put, tako su se događale nesreće. Danas se događaju, a naoko je sve modernizirano, imate svu opremu u brodu i vamo. Nevjerojatno je, ali onda kad se to gradilo, uzimali su se nekakvi krediti, kao i danas, vjerovali ili ne, ali su to oni malo pametnije napravili i bio je nekakav porez poput svjetlarine ili nečega, tako koji su plaćali svi koji su prolazili tamo. Međutim, pomorci su željeli još, neka naplati meni, ali daj mi još, fali mi tu lanterna, ja znam da ću se, mi se neki dan nasluka ode, hoću ja doći doma, ženi živ, zdrav i tako dalje, njima je bilo važno da plove sigurno. I onda, kad se gradila ta mreža svetionika, nije ona dovršena u zamisli kako su je planirali, jer je prekinuo Prvi svjetski rat i tu je stalo. Formiranjem prve Jugoslavije krenula je i degradacija tih objekata. Beograd, tadašnji, kao vlast u to vrijeme, nije shvaćao važnost plovidbe Jadranom poput Beča. Jer je cijela ta infrastruktura kad je građena, bila za vrijeme Austro-Ugarske građena, je zapravo prema Beču. I trebalo je vremena da se dogodi situacija, da se shvati koliko je važno živjeti dole njima. I onda su zabilježeni slučajevi propadanja objekata, čak i jedan slučaj dole u Slavone kod Dubrovnika, da je u jednoj obitelji su umirali od gladi. To je bila realna činjenica.
Ovo što vi vidite danas na Jadranu, pa to je potpuno dijametralno suprotna slika onoga prije nego što je sagrađena magistrala 60. godina. I živjelo se teško, živjelo se težački, a ovdje se živjelo još gore. Evo vidite recimo ovaj ovdje svjetionik, ovdje valovi prelaze preko kuće. Ovo je samo nekoliko stotina metara udaljeno od Dubrovnika, a najgore je na Jadranu živjeti bilo na njemu. I prvi je napušten. I građani su tako da u svakom od njih bude barem 2 obitelji, jer uvijek je jedan svetioničar drugome trebao biti oslonac, obitelji jedni drugima oslonci i tako dalje, i oni su tamo živjeli cijelu godinu. Jer se smatralo da on tamo ima stan. Dok nisu došle neke 60. godine 20. stoljeća, kad se to rascjeptalo na smjene, pa si radio 2 mjeseca, 1 mjesec si bio doma, ili si radio mjesec doma i tako dalje, ovisno o kategoriji svjetionika. I ja ću sad malo ubrzati na ovo vrijeme neko koje sam ja doživljavao kao svjetioničar. Moj otac je bio lanternist do 2009. godine kad je izrada nije dočekao mirovinu koju je jako želio, i na jednoj od ovih slika je tu slika je crno-bijela iz 81. godine, i ja sam završivši povijest u Zadru kao profesor povijesti htio napisati nešto vezano upravo za to, jer sam vidio da toga nigdje nema. I napravio sam sebi medveđu uslugu, jer stvarno nigdje toga nema, onda ti moraš to izmisliti. Tražiti negdje, a sve u arhivu u Beču, u Trstu i tako dalje. I kopao sam u Zadru što ima u arhivima, u starim novinama i tako dalje. I taj prvi dio sam napravio još 2005. godine. A onda nakon toga kad mi je otac umro, tražio sam način da se ipak napravi jedan epitaf prema ljudima čije zanimanje izumire. Jer ono što se sad događa, da je njih sve manje, njih ima 30-ak na Jadranu, na samo 17 svjetionika su ljudi. Sve drugo je napušteno, zatvoreno ili se iznajmuje. Iznajmuje se iz razloga što samo čovjek u zgradi, kad živi u zgradi, održava tu zgradu. Pa je logično da ćeš iznajmljivanjem barem platiti ono održavanje zgrade i to je ok. Međutim, zanimanje izumire i mi smo uhvatili doslovno zadnji vlak da predstavimo svijetu ono što imamo ne samo u Hrvatskoj, nego u cijelom svijetu je tako. 90. godina prošlog stoljeća krenula je automatizacija svjetala. I nakon toga potreba za čovjekom u onoj mjeri više nije kao nekad. Jer sve imate alarm za slučaj gašenja svjetla, imate pomoćno svjetlo koje se pali kad se glavno izgasi, imate daljinsku dojavu u Splitu gdje je centar lanter, da ovo sam ja na Svetom Ivanu na Pučini nakon 30 godina. Ovako nekad ću uskočiti kad vidim nešto. I oni sve vide, i oni imaju brze glisere, oni mogu doći tamo popraviti to čim se nevrijeme, recimo ako je nevrijeme završi, i tu prestaje funkcija za dežurstvom i svjetioničarem par excellence. Zato je bilo potrebno napraviti knjigu koju smo mi uobličili i nazvao sam je Legende svjetla, i dogovorili smo se da takav projekt se zove zbog 2 razloga. Jedna je legenda koja je neispričana priča. Legenda, pa onda ne znaš je li istinita ili nije. A kad na svjetioniku pričaš nekome svoj doživljaj, a stvarno ih je mnogo, onda je to upečatljivo onome ko te čuje. Međutim, taj doživljaj se ne priča dalje nakon nekog vremena, posebno ako taj čovjek prestane raditi. Jer recimo u gradu, u selu, doživljaj se priča sinu, unuku, susjedu, ostane ta priča tu na toj mikrolokaciji, ali ovdje ljudi sele. Neki su svjetioničari iz Splita, neki su iz Osijeka, bilo ih je iz Srbije, bilo ih je iz, ne znam, s kontinenta i tako dalje. I on na tom otoku više ako nije zapisan, gotovo. Zato je legenda i onda se negdje čuo nešto, ali više nema. Jel? Druga stvar, zašto legende svjetla? Zato što se kod nas u narodu za čovjeka koji je posebno specifičan i poštuje ga se kaže legendu, di si legendu, kažu u Splitu najčešće. Zato legende svjetla. Moj život kao ovo mi je majka, koja je također jednim dijelom sudjelovala u dokumentarcu, ispričajući neke svoje priče.
Ja mogu samo reći da mi nije bilo lako i da ja sve roditelji iznimno cijenim. Ona je naime 80. godina, imam sestru mlađu 4 godine, ja sam išao u prvi razred osnovne škole, gdje ćemo mene u školu, a oni su na hotel. I sad, da me ne daju u dom đački, jer to je tako bilo, ljudi su bili primorani da djecu udomili, razdvojiti se obitelji, dok je tata na lanterni, mama je sa djetetom. Ja sam prvi godinu bio sa bakom i djedom, a oni su bili na svjetioniku i ja sam bio praktički tu godinu gotovo bez roditelja. To je jako teško. I ja sam znao oca ne vidjeti po par mjeseci i tako dalje, tu godinu i majku. I dođe mi majka, jedan pusa zavijenim prstom, ona je u jednoj nesreći izgubila 3 prsta, 2 su joj vratili, jednog nisu. Zašto? Jer je bilo nevrijeme, išli su dizat brod, a brod, vidjet ćete tamo kako se vrti slika, pa je dizalica bila, ona jedna mehanička koja ima zupčanik. I vi da pustite taj zupčanik, da brže se brod spusti dolje, onda imate onaj sigurnosnu jednu kopču koju u tom slučaju maknete što nije pametno. I to se dogodilo. I nikad ona nije dobila nekakvu invalidninu zbog toga i tako dalje. Ali ona je bila tamo potrebna kao njegova supruga da pomaže i tako dalje. Zato kažem da je razlika bila velika u ovo vrijeme tih nekih godina kad je to bilo u Jugoslaviji i onda u Austro-Ugarskoj. U Austro-Ugarskoj je potpuno drugačija slika bila. No, svjetioničari su bili nužni, potrebni, u jednom dijelu i izjednačeni sa vojskom. Ja se sjećam još, JNA je bila tamo 80. godina, da smo mi redovito s njima imali komunikaciju i da je jedan put su nas spasili, recimo, bilo je Veliko Jugo, a tata je prevozio 6 bačava nafte, nafta ti treba tamo za agregate, za struju, to je nekih 1000 i nešto litara, ovoliko od ruba čamca je površina mora, jer je čamac potonuo i mi idemo 7-8 milja, koliko je Sveti Andrija, 7 milja od Dubrovnika, tako, to je nekakvih 12-13 km. Ti ideš taka, a diže se nevrijeme. I dođe taj brod vojni i onda se pratio nas je bočno da nas ne bi valovi lupali i takvih je situacija bilo. Tako da, dosta ljudi su nam pričali slične priče, recimo onaj svjetionik Greberi se zove, što je ispred Dubrovnika. Rekao sam malo prije da je prvi napušten, znači dogodilo se čovjeku da je žena sa djetetom otišla u Dubrovnik jer je dijete bilo bolesno. Meni se to često isto događalo kad sam bio dijete. Bože dragi, odeš doktoru i otac te vozi. Ja sad imam dijete u centru Zagreba, živimo i ne znam, ne mogu zamisliti, ne daj Bože da se razboli, kako je to stalno noću se dizati, a kamoli voditi ga preko mora svako malo u doktora. I naišao sam tako na svjetioničarski dnevnik na Svetom Ivanu, gdje sam točno vidio zabilješke kako Gašpar vodi dijete u doktore. Tako i ova priča sa Grebena. Žena i dijete su, kažem, otišli, on je ostao sam tu večer, kolega nije mogao doći biti s njim u smjeni zato što je bilo nevrijeme, zapuhalo je jugo i onda se dogodilo ovo. More prelazi preko kuće, more lup, more razbijan, čuje se baš ali snažno lupanje more i čovjek je shvatio da nešto se događa i da je nešto jako opasno, popeo se gore u kulu. Dan danas svjetioničari na nekim od tih lanterni, poput Porera, Svetog Ivana na Pučini i tako dalje, bi ih još ima, penju se u kulu kad je jako nevrijeme jer more preljeva ili preko kuće ili preko dvorišta. U ovom slučaju uletila je velika stijena kroz prozor, razbila je cijeli prozor, dio zida. A zidovi su debeli oko metra, evo mi je otac, to je prvi svjetionik na koji smo bili, a zidovi su debeli 1,5 metra. Ova ovdje debljina zida je, ja mislim, manja od metra, otprilike, tako, 80 cm. Zamislite duplo deblji zid od ovoga, koji su građeni upravo da mogu to izdržati i dođe stijena i provali unutra. I tu su stijenu lomili jer je nisu mogli izbaciti vani, a od tada je svjetionik napušten. Ispričat ću vam još 2-3 priče zanimljive ovako sa lanterni, da ne duljim, jer ćemo pustiti malo i dio našeg dokumentarca da vidite kako to izgleda.
Pa vi možete poslije, ako želite mene ili Gordana nešto pitati, pa ću vam ja rado odgovoriti, jer sigurno sam nešto zaboravio, uvijek kod ovih prezentacija bude tako. Jedna od priča, recimo, na Glavatu je bila da je isto tako bilo veliko nevrijeme i imate proceduru za vrijeme nevremena. Zatvoriti sve škure. Škure su vam... dobro, ko ne zna, to su žaluzine, ali one zatvaraju drvene. I one imaju kraku, znači dasku koja se stavi preko dva prozora u slučaju da vjetar lupa, da ne može otvoriti, da ne može iščupati. I ima krakun izvana, ima krakun iznutra željeza. I to se tako zatvaralo. Sve se moralo zavezati na to. Znači sve se moralo zavezati, osigurati i ući u kuću i čekati. Moli Boga da prođe, da se ništa ne dogodi. U novije vrijeme moli Boga da te grom ne sprži tebe i elektroniku unutra. Znalo se dogodi par puta nama da grom udario u kuću. Normalno jedina kuća na najvišem mjestu gore, iako ima gromobran. Jednom prilikom, baš moj tata je bio u kancelariji gdje je bila radio stanica, nije bilo mobitela u to vrijeme. Grom je opalio kuću, munja je prošla kroz sve vodove, izišla iz utičnice i prošla s jedne strane prostorije na drugu i ovdje je fleku napravila. To je tolika snaga, a kolega sa Stončice Ičo je pričao o kako se zove kuglaste munje, koje kroz kuću išle. Znači ono svjetlo ide kroz kuću, ti vidiš to i gledaš što se na zemaljici, da se prirodna pojava, ali u svakom slučaju je zanimljivo. Tako se ovima na Glavatu dogodilo negdje tamo u polovici 20. stoljeća, ali je negdje to ispričano pa smo zapisali, pijavica velika. Znalo se to dogoditi, u zadnje vrijeme čujem da u Srbiji ima dosta tornada, što nije bio prije toliko slučaj, stariji će znati tako. Pijavice su kod nas dosta učestale, ali kako vidite sad na ovim fotografijama ovdje sve ih je više i u sve većem su broju istodobno. Tada su bile nešto malo rijeđe, ali ipak prepoznatljive za Jadran. Da ne ulazim u to kako one nastaju, bitno je što se dogodi nakon njih. Dakle, oni su izišli kad je to sve prošlo vanje i vidjeli potoku jako puno ribe. Kako riba sada? Mislim, priprosti ljudi u neko davno vrijeme, možda bi mislili sada je Bog nagradio i tako dalje, u svakom slučaju jer ta riba bila dobra za ist, nisu morali ići na more i tako dalje, ali uglavnom usisala je negdje, valjda jato riba izbacila na otok i porazbijala i ono stvari što je bilo i tako dalje. Tako da je bilo tih priča što se tiče tih zanimljivih stvari. Ovdje na Palagruži koju vidite, ona je najudaljeniji naš otok, zapravo nije otok nego arhipelag. Ima nekoliko otočića i hridi tamo udaljenih međusobno do milje dvije. Tu je bilo isto izuzetno puno priča, a što se nevremena tiče, najposebnije je to što plaža koja se nalazi sa južne strane je jedino mjesto gdje možete pristati. Svaki pokušaj gradnje ribe je propao onog trenutka kad je došlo sljedeće jako jugo, jer ga je razbilo. Onda su pokušali raditi koliko moratora. Za one koji ne znaju što je koliko, to vam je betonski blok veliki od nekoliko stotina kila, nekoliko tona, na koji se priveže, stavi se željezna kuka i priveže se lanac gore sa bolom da se možeš sigurno vezati, jer se misli, ako je ovo dole toliko teško i nadmuje, nećemo ništa biti. Ja mislim da smo ih mi 14 nabrojali to. Znači nema rive, 3 pokušaja gradnje rive, 14 ovih, ništa. Jedini način da tamo pristaneš je znači doći u mali brod i na plažu. Sve do nedavno, kad su napravili žičaru, pa sad odeš ti je malo dublje, onda ukrcaš na žičaru što treba gore njemu i tako dalje. Do tada se sve nosilo na ramenu i na magarcu. 900 metara staze na cik-cak na Palagruži, na 110 metara nadmorske visine koja je gotovo okomita. I sad, što se tih magaraca tiče, ili tolara, kako je mi kažemo na Palagruži, postoje čak 2 priče o samoubojstvu tolara. To je tipična priča u onoj dalmatinskoj
Radije bi se ubija nego radio. Što nije istina, da Dalmatinci su stvarno vrijedni ljudi, jer koje ove puste suhozide sam gradio. Na kraju krajeva i ove lanterne su gradili, ako drugi nego domaći. Jedna su arhitekti bili u Beču, ali radili su domaći ljudi. Uglavnom, magarac je shvatio da svaki put kad ide brod, da on silazi doli prazan i vraća se krcat. Neće. I onda bi pobjega prvo na drugu stranu otoka, pa ga vabi, pa mu daje malo mrkve, pa mu daje šećera, pa mu daje vode, pa ovo, pa ono. Dok jedan nije tako, dogodilo se to tada kad se negdje gradila lanterna za vrijeme Austro-Ugarske, onda se dogodilo to ponovo negdje, nije 100 godina poslije, ali recimo tamo, ne znam sad, 20-30 godina. I onda, nakon tog drugog što je napravio istu stvar, onda je biskup sa Korčule odlučio pokloniti magarca, ali više nema potrebe da radi. I njega su nazvali prvo Mercedes, to je ovaj sa slike. A onda kako je prošlo vrijeme, onda je Jadran počeo slabije vidjeti, imao je mrenu na očima, mislim kad smo ga mi slikali da je bio, i uginuo je prošle godine. I to tako što je došao s ljudima koji su ga hranili pozdraviti doslovno, naši su ga ispred Praga odvratili. Tako da je bilo tih situacija. 67. godina ovo je na Poreru, recimo, oni su dobili plavu vrpcu Vjesnika, to je nagrada koja je od bivše novine koja više ne postoji, ali se nagrada u istom imenu održala do dana današnjega. Prvi put da je dobila svetioničarska posada. Naime, oni su upravo ovoj kuli gore, popeli su se gore, i iako je sve poplavilo, ovo je bilo pod vodom, oni su održavali to svjetlo, rukom. I tako su 2 dana bili ostali zarobljeni gore radeći to, 2 noći, 2 dana i još nešto poslije toga, jer je dole bilo sve pod vodom, oni su spavali gore. Znate koliko je to veliko? To je otprilike ovako od tu do tu. I dobili su to za uspjeh spašavanja ljudi na moru i takvih podviga je bilo mnogo. U međuvremenu su ljudi spašavali i ribare, u novije vrijeme migrante, recimo konkretno na Palagruži su se nasukavali kad bi iz Albanije bježali recimo u Italiju. A bilo toga, pa su bili ribari koji bi se nasukali. Pa je bilo, ne znam, situacija da se nasuče kao ovaj ovdje, kažu zbog toga što je išao, neće mu ništa biti, pa će možda malo ga nasukat, pa će ubrat novca od osiguranja, pa na kraju mu cijeli brod propao i tako dalje. A bila je situacija da ljudi zabilježe, markiraju svjetionik noću kao markaciju za mjesto kuda će ploviti. Onda ploviš do tamo i kad dođeš tamo onda skreneš 30 stupnjeva vamo prema luci i to je to. Onda on za frajer zasaka i da kaže da vi to u lanternu se zadaju. A imate i ono jednu smiješnu, recimo, nije istinita naravno, parodija je kad je slovenski ratni brod Kekec prijetio Saudiji, a ovi ga uvjeravaju da su oni svjetionik. Ovdje je pomorski svjetionik Saudije, kada molimo skrenite. Šta ćete vi nama govoriti kako ćemo mi skretati, ovdje je motorni brod Kekec. Kao nasukali su se oni, naravno, to je šala. Ljudi su tu da spašavaju živote, ne da se njima igraju i evo, zato njima priča i zato o njima priča. Ja više ne bih razgovarao sada o ovome, imao bi stvarno mljet koliko god hoćete, pa bi pustio, ako može kolega, ovaj dio od 20 minuta filma koji će trajati u konačnici sat i pol ili sat i 15 minuta. Evo, pa uživajte, poslije možete pitati što god želite, ja ako znam, ako ne znam, pobjeći ću. Hvala. When you look back,
It seems like a man has always sailed the seas. Evo, to je to. Film je prirodan nastavak ove knjige koja je izišla prva igrom slučaja, sad kako je u montaži, onda će uskoro, ja se nadam, i ostatak filma biti vidljiv prvo na festivalima, onda i za širu publiku. Ja ću vam pustiti sad vrijeme da pitate ako nešto želite, možda nešto niste doznali iz ovoga, možda želite još nešto saznati, pa možemo razgovarati sljedećih kadrova. Jer ja mogu pričati o vas prije nego može publika pitati, ja se izvinjavam. Ja sam starija gospođa i neće mi niko zamjeriti što sam propustila u samom uvodu reći da za sve ovo isto što vi gledate, što se družite sa nama je kriva i u stvari kriv Jugoton Croatia Record koji je pripremio za našeg Juricu i za gospodina Gordana simbolične poklone, da onako se siti kad gre putem do Zagreba, da guštate. Izvolite. Hvala vam puno. Izvolite, sad pitajte šta reći. Super, hvala. Evo sam tu za pitanja, ja znam da nisam puno toga, da sam propustio puno toga reći, ali pa se 300 nešto strana ova knjiga na kraju krajeva debela, ja sam dosta toga izostavio i ostavio kući, pa pričam ovako ljudima što nismo stavili, dosta je slika i 2 kilograma je teške, znači za ovih 8 knjiga trebalo se napratiti naravno i doći do toga. No dobro, ovako, na knjigu možete naravno i kupiti ako želite na kraju ovoga svega 350 kuna u kunama ili 50 eura, ne znam koliko je to dinara, ali mislim da bi bilo zgodnije da ako imate ovo drugo. Nema veze, dovolit ćemo se. Za sad dajmo ovako pitanje, ali imate nešto pitati? Brisel. Da. Mi smo ovu knjigu izdali, koliko imamo već, godinu i pol dana? Nevjerojatan interes je pokazala publika, ja uvijek volim reći malih ljudi, znači oni koji su ljudi od mora ili koji vole more. Kad sam krenuo raditi portal, baš zbog tog iskustva sam zabranio politici i tračevima na portalu mjesto, nego samo zaslužnima, pa makar oni bili zaslužni ljudi iz politike, nema veze. Tako i ovdje se dogodilo da nama politika nije pomogla, a i danas kad bi mogla pomoći Hrvatska predsjeda Europskom unijom 2020. godine, a mi bez ičije kune ili eura smo napravili ovo samo sa svojim novcem, mi im dajemo na izvolite, pokažete vrijednost, neotkrivenu vrijednost Hrvatske Europi. Što mislite da nas je neko pogledao? Beč, Brisel, ne znam zašto su nas isto, sam razgovarao s nekime u Aleksandriji dole u Americi, kad film bude gotov da dođemo tamo i evo kod su Beograd isto, ali službeni Zagreb nas nije zvao, čak su nas zvali iz Kotora, da, bili smo dole već jednom zovu nas ponovo i kako se zove, nije UNESCO, nego UNESCO, tako, uglavnom i oni su isto nas zvali. Bila je neki dan svjetlosti, Međunarodni dan svjetlosti i tema je iz Hrvatske bila Nikola Tesla, Bašić koji je napravio pozdrav suncu i legenda svijeta. I mi smo to prikazali. No dobro, ne tražimo ničiju pomoć, ne želimo je niti moliti, zato mi je drago kad vidim da ovako mali ljudi pokažu ovoliki interes za ovaj projekt. Meni je ovo dosta emotivno, zato što je ovo jedan sastavni dio i moga života. Dosta sam teško i proživio taj dio kad je i tata otišao rano
Jer mi smo tamo bili u nekoj fazi otac, sin, ja zrele dobi, a on tamo pred mirovinu pa ćemo se malo guštati ići na ribe i eto tako nismo to uspjeli. Pa zato evo sad kad gledam sina mojih godina, nedavno smo bili simbolično u Rovinju baš predstaviti isto tako knjigu između ostaloga i sin moj ima sad otprilike vrijeme od godini nešto dana koliko sam ja imao kad sam išao na svjetionik upravo u tom istom Rovinju. Tako da se nekako krug života zatvara kao i ovaj feral što se vrti, pa ćemo s time onda i zatvoriti ovu večer i evo, hvala vam lijepo što ste došli i možda se vidimo nekom drugom priliku. Nešto jednu kažu pažnju bih molila, a to je da ćete sve ovo večeras i sve ove dane što se dešavalo vidjeti na sajtu Hrvatskog kulturnog centra Beograd. Kada googlate hkcbeograd.co.rs i na stranici Hrvatskog kulturnog centra. Tako, ako ste nešto propustili u ova 3 dana, sve će vam tamo biti objavljeno. Hvala vam posebno što ste došli po ovoj vrućini. Nadam se da ste uživali jer ovo je bogatstvo koje je bilo šteta propustiti. Gledajte naš sajt i pratite dešavanje koje ćemo raditi u buduće. Hvala vam još jedan. Hvala da se